Na Pulskom je sveučilištu Jurja Dobrila danas otvorena 22. međunarodna konferencija SISI. Ovo je prestižni skup koji okuplja vodeće stručnjake iz područja inteligentnih sustava i informatike. Fokusira se na najnovije istraživanje i inovacije u razvoju umjetne inteligencije i drugih tehnologija budućnosti. Konferencija je ove godine okupila više od 300 sudionika iz cijeloga svijeta koji će u naredna tri dana predstaviti najnovija istraživanja i tehnološka dostignuća u području umjetne inteligencije i informatike. Konferencija IEEE SISI ima ogroman značaj kako za našu sastavnicu, tako za ostale sastavnice i sveučilište općenito, jer omogućava da budemo prepoznati u ovom segmentu na mapi Europe, pa čak i svijeta, da održavamo veze, da stvaramo nova poznanstva i novu jednu mrežu suradnika među sveučilištima za dalje promicanje te znanosti, kreiranje, prijavu i provođenje projekata iz tog područja, te za daljnju kolaboraciju na nekim drugim eventima. Teme ovogodišnje konferencije kreću se od napredne robotike, strojnog učenja do genetskih algoritama i ostalih inteligentnih sustava. Sada u ovo vrijeme je nekako ipak u fokusu velika primjena jezičnih modela, velikih jezičnih modela u razne sektore poslovanja, budući da ovi najnoviji rezultati takvih istraživanja znatno utječu i mijenjaju poslovne modele, načine poslovanja i poboljšavaju ukupnost življenja u zajednici, poduzeća, povećavaju produktivnost i ostale segmente i definitivno je sada jedno vrijeme kada se radi na eksploataciji takvih rješenja. SISI konferencija predstavlja važan događaj za naš fakultet, ali i za cijelu regiju. Ovdje se susreću vodeći stručnjaci i istraživači iz cijelog svijeta kako bi razmijenili ideje i iskustva. Posebno smo ponosni što se konferencija održava u Puli, čime dodatno jačamo položaj našeg sveučilišta na međunarodnoj sceni, ističu sa sveučilišta. Svaka od konferencija i međunarodna djelatnost ima po mom sudu dva aspekta. Jedan je taj znanstveni dio, koji dođeš, prezentiraš i tako dalje. Ali ono što je puno bitnije je da drugi sudionici vide čime se baviš, jer budimo realni, kod znanosti obično između onoga što radiš i dok to objavi u nekom časopisu zna proći jako dugo vremena i bitno je da vidiš na početku kad se to radi, što može dovesti, i ne može, nego će dovesti do surađivanja i na drugim stvarima, kao što su europski projekti, kao što su možda europska mreža sveučilišta i na kraju do toga da će doći vjerojatno i do razmjene kako studenata, tako i do profesora. Dakle, taj jedan kulturološki i sociološki aspekt da upoznaš i druge ljude, druge zemlje, povežete se, je veoma bitan i mislim da će to i rezultirati, idu pozvana predavanja, Erasmus razmjene, zajednički projekti financirane od Europe i evo ga, idemo u tom smjeru. Mislim da inače cijelo sveučilište ide u tom smjeru. Konferencija SISI traje do subote, a više o ovoj temi donosimo u jednoj od emisija Indeks na našem programu utorkom u 21.30.